Postoji jedna stvar koju stalno slušam, ma ona je talentirana. I iskreno ide mi na živce ta riječ, jer u stvarnom životu talent je razlog zbog kojeg puno ljudi ne dođe nigdje. I razumijem da je ta riječ puno puta kompliment, ali mislim da zbog te rečenice ljudi zapravo i sebe tješe, jer kao njoj je bilo lako zato što se jednostavno rodila takva, zato što je talentirana. I to odmah izbaci snagu iz tvojih ruku time da se ti tješiš, pa ja to nikad neću moći dostići zato što se nisam takav rodio. Ali tko se rodio da je odmah znao neko znanje, bilo to pjevanje, bilo to šivanje, kuhanje, šta god. Ljudi su do toga došli teškim radom, trudom i disciplinom. Ako neko uspije, pa naravno, on je talentiran, naravno da će uspjeti. Ako ja ne uspijem, pa ja nisam talentiran, tako da nisam imao tu prednost koju je ta osoba imala. I tu leži zamka, jer tu je psihološki jako ugodno mjesto i ti se tu braniš od realnosti da se zapravo nisi dovoljno potrudio. Jer ako si zacrtaš da je uspjeh dar s neba koji ti je dan, neće se morat brinut da li sam bio dovoljno uporan, discipliniran i dosljedan sebi. I ovo vam ne govori neko kom je to palo s neba. Radim kao profesionalna pjevačica, nastupam u kazalištu, imam rasporede, probe, predstave, vama snimam videe i imam odgovornost prema publici. I kroz godine taj se komentar prečesto ponavlja. Talent te može dovesti do prilike, ali on doslovno 2% tvog cjelokupnog uspjeha. Vidjela sam hrpu ljudi koji su imali toliko potencijala, vidjela sam ih da su jednostavno nestali. Ne zato što nisu mogli, nego treba izdržati tu disciplinu, rutinu u bilo čemu što želiš postići i u čemu želiš uspjeti. Nisu mogli izdržati tu rutinu, ponavljanje, jednoličnost, dosadu, disciplinu. Kad kažem disciplina, ne mislim na samo jednu stvar. Prva vrsta discipline je disciplina dolaska. Znači, dođem čak i kad mi se ne da. Druga je disciplina ponavljanja. Radim istu stvar, čak i kad mi uopće nije uzbudljivo, nema mi aplauza, nema potvrde od nikog oko mene, ali znam da je ovo dobro za mene. Treća je disciplina odgovornosti. Znaš da neko računa na tebe i nastavljaš se pojavljivati. Ovo nema veze s emocijama, nego s karakterom. Disciplina je ono što odlučuje da li ćeš ti stvarno uspjeti u tom što želiš. Niko se ne rodi da zna pjevat. Sad ću vam ispričati jednu kratku priču iz svog života, jer točno objašnjava ono što vam mislim reći. Bila sam u osnovnoj glazbenoj školi i već 5. razred kad sam htjela odustati od svega. Nije mi se više dalo ići na diktate, polagat ispite, vježbat ljestvice svaki dan, dolazit na sat toj profi i znat da nisam stigla ništa vježbat. Jednostavno izgubila sam tu disciplinu i nije mi se više dalo. Imala sam samo još 1 godinu da završim osnovnu glazbenu školu, jer glazbena traje 6 godina i sve u meni je govorilo ne da mi se više. Ali onda sam nakon razgovora sa vršnjacima, roditeljima, profesoricom odlučila, ok, trebam se sabrat, nastavit ću ovo. Ne mora mi se dat, trebam samo imati discipline da izdržim do kraja. I onda kad završim glazbenu školu, vidjet ću kako ću se osjećati. Da li da idem dalje. Trebam samo disciplinu da završim osnovnu glazbenu školu. Rekla sam si, nastavit ću. Ne zato što mi je bilo lijepo i zato što sam u tom trenu to htjela, nego zato što sam znala da će to izgraditi moj karakter. Karakter se gradi baš tad kad ti se apsolutno ne da. Da vam budem iskrena, u tom sam trenu samo razmišljala, ajme, ne da mi se više vježbat ljestvice, a nisam uopće razmišljala gdje će me to sve dovest i u što će to svo moje znanje procvjetat. Sad doslovno radim s ljudima, pjevačima koji ne znaju čitat note. Znači, toliko sam uzimala to svo znanje zdravo za gotovo. Mislim, dobro, to je tema za drugi video. Kao i tema možeš dobiti posao pjevača čak i ako ne znaš čitat note. Ali znanje je zlato. Kad gledaš iz te perspektive, odmah ti postane lakše. Nakon te odluke, na kraju nisam završila samo 6 godina osnovne glazbene škole, nego još 1 dodatnu da bi mi se poklopilo, jer sam odlučila ići 1. godinu srednje škole, gimnazije i 1. godinu srednje glazbene škole. Tako da sam zapravo završila 7 godina osnovne glazbene škole. I ta jedna odluka me dovela dalje
Od srednje glazbene škole do audicija za faks u Londonu, do završavanja faksa u Londonu sa First Class Honors Bachelor's Degree, do dobivanja glavne uloge u tom musiclu 3. godine, do dobivanja super agenta, do dobivanja audicije, prolaska audicije za Brod. Do toga da ja danas mogu reći da mi je pjevanje full time job i da živim kao pjevačica na Brodu. I da mi je full time job glazba, pjevanje. Da sam tada odustala jer mi se nije dalo nakon 5 godina, ništa od toga se ne bi dogodilo. Ovo nema veze samo s glazbom. Isto vrijedi za bilo koji put kojim ti želiš ići. Bilo to posao, kreativni projekt, neki uspjeh ili san koji dugo nosiš u sebi. Lako je nešto započet, ali u kojem trenutku većina ljudi odustane? Ljudi ne odustanu na početku. Odustanu kad shvate da nema stalne pohvale, niko neće biti tu za tebe da te pogura, samo ti sam, i kad shvate da su zamjenjivi i da će uvijek postojati neko na ovom svijetu ko će raditi taj posao bolje od tebe. Koliko god sam ja vježbala klavir, uvijek postoji neko dijete u Aziji koje je 3 put pametnije od mene, 3 put mlađe od mene i zna svirat klavir 7 put bolje od mene. Ali ako nastaviš u tome što radiš, tu se disciplina pokaže ili nestane. Ako čekaš trenutak da ti se da se osjećaš motivirano, nikad nećeš uspjeti. Jer taj pravi trenutak nikad neće doći. Zašto ne volim riječ talent? Jer ljudima daje lažnu nadu da je to sve što im treba. A od tog cijelog uspjeha samo 2% je talent, 98% je hard work. A istina je jednostavna. Ostanu samo oni koji su dosljedni sebi, disciplini i koje nastave čak i kad im se apsolutno niš ne da. I kad postane dosadno. I zato kad želim reći da je neko talentiran, aktivno se zaustavim i izaberem druge riječi. Ajme, kako je ona uporna, marljiva, samopouzdana, disciplinirana, jaka, hrabra, jer te stvari svi dobro znamo da nisu Bogom dane kao talent. Kao i sve ostalo, pjevanje je zanat koji se, kao i sve drugo, može vježbati čak i kad krećeš od nule i znaš da apsolutno ne možeš pogoditi ton. Na svemu tome se radi. I ljudi moji, moguće je. Na svojim putovanjima po svijetu, radeći na kruzerima, naučila sam da su toliko manje kvalificirani ljudi na puno višim pozicijama nego šta bi ih ja, na primjer, stavila. I zato ne treba svoje znanje i sebe i svoje uspjehe uzimat zdravo za gotovo. Ovdje ne pričamo bajke o snovima. Ovdje pričamo o onome što snove stvarno izgradi. Ako želiš još ovakvih razgovora, iza pozornice, iza uspjeha, ispod palube, zapratite ovaj kanal i upalite notifikacije.